Zdravo, draga djeco! Ja sam vaspitačica Dragana i danas ću se družiti sa vama. Kroz naše druženje pokazat ću vam kako na jedan zanimljiv i kreativan način kroz likovnu aktivnost možete saznati kako to raste cvijet. Materijal koji ćemo koristiti u ovoj aktivnosti je dva kartonska tanjira ili korica od bloka, plava i zelena tempera i četkica, bijeli papir za crtanje, heftalica, masne boje, makazice, ljepilo u stiku i jedna slamčica. I kada smo sve to pripremili, možemo početi. Prvo ćemo sa makazicama veoma oprezno, u tome vam naravno moraju pomoći roditelji, presjeći jedan tanjir na pola. Malo ćemo ga neravno isjeći, ovako, da nam bude ljepše, jer će to biti naša livada. Evo, ovako. Kada smo to završili, preći ćemo na bojanje. Ja sam odabrala tempere, a vi možete bojama koje imate kod kuće. Cijeli tanjir ćemo obojati u plavo kao što je nebo, a polovinu tanjira u zeleno kao što je proljećna livada. Nakon što smo tanjire obojali i osušili, spojit ćemo ih heftalicom ili ljepilom, ovako, ali moramo voditi računa da nam na sredini ostane jedan prorez ovdje, gdje ćemo kasnije provući slamčicu. Zatim ćemo na listu od bloka nacrtati sunce, jedan cvjetić i djevojčicu sa kanticom za zalivanje. Kao što vidite, ja sam to već uradila, a sada ćete i vi polako uz pomoć roditelja prvo nacrtati i obojati, a zatim izrezati svoje crteže. Evo i moji crteži su izrezani i sada ćemo ih zalijepiti na svoja mjesta. Prvo ćemo sunce zalijepiti na nebu. Zatim ćemo djevojčicu sa kanticom za zalivanje cvijeća zalijepiti na livadi. Tako, i na kraju ćemo cvjetić zalijepiti na slamčici. Sada ćemo provući slamčicu kroz prorez na dnu i vidjeti kako cvjetić raste, odnosno šta mu je to potrebno da procvjeta i zamiriše. Znači, jedan lijepi proljećni dan, sunce na nebu, nasmijana djevojčica koja ga zaliva vodom i cvjetić je spreman da podigne svoju glavicu i nasmiješi se djevojčici koja će ga možda ubrati i pokloniti svojoj mami. I eto, drugari, sada je red na vas. Crtajte, bojajte, lijepite i na kraju ispričajte svojim roditeljima kako to raste proljećni cvjetić. Šaljem vam veliki pozdrav i uživajte igrajući se doma.